istraga oko male Danke ne prestaje i čudne su stvari stvarno. Gledao sam jučer čak i na Dnevniku kod nas u Hrvatskoj da su stvarno istražili ljudi da je dosta to čudno i da stvarno neke stvari jednostavno se ne slažu, neke puno stvari se jednostavno ne preklapa. Počeš od onih priča, dakle osumnjičenih, preko priča i roditelja, preko tih izjava službenih koji su plasirane u mediji itd. I sad ću vam ispričati u principu jedan članak koji sam našao dakle, u srpskom mediju, dakle, u Kuriru, gdje je u principu ovaj jedan gospodin Blažo Marković i Mladen Radulović, dakle, koji su zapravo analitičari oko ovog slučaja od početka, dali neko svoje mišljenje, dakle, o razvoju slučaja ubojstva dvogodišnje curice, dakle, Danke Ilić. Dakle, oni su dali svoja stajališta o misiji Puls Srbije i oni su zapravo se osvrnili na slučaj koji je, na ovaj slučaj koji je potresao cijeli, dakle, Balkan. I sad ću vam ispričati ovo šta se desilo, šta su oni ispričali, a što je zapravo, ja mislim, zanimljivo je, ali stvarno više ova priča, ne znam kad će ovo prestati, neki zvole to istražiti do kraja i nek nam daju pravu istinu što se desilo od onih teorija od početka da je bila otmica preko trgovina djece pa do sad ovih teorija da se dijete traži u jazbini. Evo, znači, ovaj gospodin Marković koji je zapravo predsjednik tog pokreta Novi ljudi. Što se tiče ovog svijega, ja sam već o ovom govorio, ono što je novo vezano za ovaj tragičan slučaj je to što su sada neka druga lica pohapšena. Jedan od osumnjičenih se brani šutnjom, dok je drugi priznao. Sada imamo predistražni postupak i ne znamo da li su validni iskazi, rekao je Marković. Okolnost da osumnjičeni priznaju zločin, ali ne žele ili nisu u stanju da se sjete gdje je ostavljeno tijelo male djevojčice, Danke, Marković je komentirao na sljedeći način. Postoji alkoholna zaboravnost. Od straha što su napravili, dešava se i to. Zamislite. A naravno, ja sve ovo govorim kao pretpostavku. Dakle, hipotetički. Jer mi pouzdanih znanja u ovom slučaju još uvijek nemamo. Da su oni tijelo male djevojčice stavili u dve ili više vreća i da ne znaju ni sami što su napravili i da se uopće ne sjećaju što su napravili. Tamo ima svačega. Na tom deponiju ima svega. Oni se toga zaista možda ne mogu sjetiti. Sada vjerojatno psiholozi rade sa njima. I ono što je sad meni recimo tu bilo interesantno, ovaj čovjek je rekao da se možda desilo i lažno prijavljivanje krivičnog djela. Zbog popularnosti i senzacionalizma, a to prijavljivanje lažno krivičnog djela, da su prijavili nešto što zapravo nisu uradili, kao što je rekao taj gospodin Marković, sve su opcije, dakle, u opticaju, sve teorije igraju i to je zapravo ono što čini ovaj slučaj frustrirajućim. Bar meni. Radulović je izrazio razumijevanje za pretpostavku koje je naveo sugovornik. Razumijem što gospodin Marković govori, ali to zvuči jako malo vjerojatno. Postoji i ta mogućnost da je osumnjičenima nešto ponuđeno da bi se lažno prijavili. Da bi lažno prijavili, dakle, ovo ubojstvo. Mi ne znamo da li su bili u nekim dugovima. Znamo da je bilo pričano o tome da je navodno obitelj male Danke bila u dugovima. Da li su ovi možda ljudi konzumirali narkotike? Jeste, to je malo vjerojatno, ali javno mijenje traži da se sve okolnosti što prije riješe i to treba uzeti u obzir kao značajnu okolnost. Možda nisu mislili da će u toj mjeri dospjeti pod svjetlo medija. Dakle, ne znam, vrlo zanimljiv članak daje još jedno svjetlo na ovu teoriju, da li su ovi ljudi to lažno prijavili, ne znam, ovo je stvarno čudno i jednostavno ovaj slučaj se po meni treba što prije riješiti jer ovo dovodi lagano do ludila. U međuvremenu znamo da ispituju i oca trenutačno i da je uhapšen, osim oca i onog brata od osumnjičenog koji je tragično preminuo navodno u zatvoru, da je uhapšena i majka, dakle Dejana i preminulog ovog Dalibora koji je taj, nažalost, preminuo čovjek u zatvoru koji je zapravo se trebao taj dan oglasiti, dakle taj dan je trebao imati saslušanje. Sve su to bile nekakve čudne priče oko toga, mislim stvarno je situacija najmanje ruku neobična. I uglavnom, gospođa ta majka od ovih uhapšenih Dejana i preminulog Dalibora se oglasila prvi put poslije tih jezivih dešavanja kojima bruji sad stvarno cijela regija, a tiče se nestanka male Danke Ilić. Dakle, Dejan Dragijević priznao je pod višim javnim tužilaštvom u Zaječaru da je ubio dvogodišnju djevojčicu, odnosno da je udario službenim automobilom, nakon čega je navodno zadavio
golim rukama, dakle to je njegova službena priča, a također i da je nakon toga imao pomagače koji su trebali skloniti ovo tijelo, koji su bili navodno, izgleda da su bili, ako je to istina, naravno u vidu upravo njegovog oca i brata. No sada ispituju i majku i tada je isplivalo da su u jezivu slučaju umješani, kažem, svi zapravo članovi familije, što je, kažem, i dalje se ne zna da li je to sve istina. Naime, ubrzo po njihovom hapšenju, ovaj brat koji je nažalost preminuo, Dalibor je policajcima navodno, jer je navodno znao sve te lokacije, navodno im je dao sve te lokacije gdje bi tijelo moglo biti sakriveno. A tik prije saslušanja, kažem, preminuo je u prostorijama te borske policije. U razgovoru za Kurir sve mu je pričala i ta gospođa Svjetlana Dragijević, dakle majka od ovih učesnika koja je bez, dakle, koja je bez jednog sina ostala za uvijek, dok je drugi sin i suprug čekaju na svoju kaznu kada na vidjelo bude isplivala cijela istina. I sad, ono što je ona rekla je sljedeće. Hitna je ponovo došla kod mene, nisam dobro, jedno što bih htjela da mi vrate sinove i muža, a to se ne može. Danas je policija dolazila ponovo kod mene, uzeli su sve živo, cipele muža, sinove, cipele sinova, kao i noževe. Dakle, to je ispričala za srpski taj medij Svjetlana, dakle, majka Dejana i Dragijević. Na pitanje da li je čula išta o sinu i suprugu koji su u pritvoru, Svjetlana je odgovorila da o njima ne zna ništa, kao i to da je sada ostala potpuno sama i da se mora boriti sa tim usporedno sa zdravstvenim problemima koje navodno ima, zbog čega je vozilo hitne pomoći cijelo vrijeme parkirano ispred te kuće u Zlotu koja se pretraživala dakle, tih osumnjičenih. Inače, u porodici ubijene Danke Ilić nije imala ništa za reći, osim da ona sa tim nema nikakve veze. Nekad sam pročitao, nekom je napisao da je majka Danke i neko od ovih osumnjičenih, da li ovaj pokojni Dalibor ili netko, da su bili prijatelji na Facebooku. Ne znam da li je to istina, iskreno, ali to sam pročitao, to mi je neko napisao. Ja njih ne znam i nemam sa time ništa. Policija je bila, inspektori su pričali sa mnom i odnijeli su sve što im je trebalo, rekla je majka od Dalibora i Dragana. Dakle, podsjetimo o monstruoznom ubojstvu, pardon, o Dejana. Podsjetimo o monstruoznom ubojstvu, oglašavao se i zamjenik načelnika Zoran Šašić. On je istaknuo da će pronalazak tijela Danke donijeti i nove dokaze o uhapšenjima za koje se sumnjiči da su pomagali u prikrivanju dokaza, a u ovom slučaju u fokus su pored Dejana Dragijevića i Srđana Jankovića, dakle, koji je bio onaj vozač, a on to je bila koji je udario Danku. Dakle, u ovom slučaju su u fokusu još i Dejanov otac Radoslav, s obzirom na to da je Dalibor preminuo u zatvoru. Dokazi su prikupljeni i osigurani, krivično djelo je već kvalificirano kao teško ubojstvo koje je učinjeno na svirep način. Pronalazak tijela će donijeti nove dokaze o sumnjičenima i nove dokaze o uhapšenom za kog se sumnja da je također pomagao poslije izvršivanja ovog krivičnog djela. Dakle, to je rekao taj zamjenik Šašić, načelnika. Također, kažu da će se pretraga za tijelom nastaviti sve dok tijelo ne bude pronađeno, no s tim da se agonija i dalje nastavlja usporedno sa danonoćnim traganjem. Dakle, oni tragaju dan i noć na svim mogućim lokacijama. Zadnja lokacija su bile te, dakle, Lazareve špilja. Ono što je pretraženo, dakle, pretražena je kuća i okolna imanja, pretražena je Brestovačka šuma koja se nalazi 3 km od imanja gdje je Danka zadnji put viđena. Pregledani su tuneli, dakle, jedan dio tunela, drugi dio tunela i tih Lazarevi špilja se pretražuje i danas. Podzemni šahtovi, kanali, bagerima se raščišćuje krš, to sam pročitao zašto se bagerima raščišćuje i tražuje na deponiju mala Danka, da u slučaju da je Danka zaista tamo da bi mogli, dakle, to tijelo jednostavno rastaviti, da je to katastrofa. Jer je to tijelo jednostavno presičušno i osjetljivo. Mislim, užasna informacija. Pretražena je također deponija, dakle, ta cijela, navodno, pregledane su kamere svih tih okolnih kuća iz Banjskog polja, gdje je ona susjeda vidjela zadnji put, kažem, to ona priča koja se baš nije slagala, da je susjeda vidjela malu Danku koja je tišla dosta daleko od kuće, da se ona nakon toga, znači Danka se nakon toga vratila i nakon toga su je udarili sa autom ova dvojica i taj vremenski period se u principu nije slagao baš. Pretražena su imanja i okolna sela Luka, odakle je sumnjičen Srđan Janković koji se inače branio šutnjom, i pretražena su imanja i okolna sela, dakle,
Zlot, odakle su Dejan i porodica Dragijević. Pretražena je ta Zlotska pećina, klisura i tok istoimene rijeke, međutim, to se pretražuje, mislim, i danas. I sad šefica policije Bojana Otović-Pjanović objasnila je kako su sumnjičeni za ubojstvo tijekom istrage primjestili tijelo na drugu lokaciju. Imali su pomoć i jedan od njih se vratio 2 dana nakon događaja na divlju deponiju i premjestio je tijelo na drugu lokaciju. Mi smo 30. marta u službene prostorije doveli osumnjičene. Mi smo mislili da ćemo zapravo tog 33. 30. ožujka ili marta imati realizaciju da će se desiti ono na što smo svi sumnjali. Naravno, da smo bili obazivili, kao što ste vidjeli. Znači, nismo iznosili nijekoj podatke, nismo dozvolili da bilo ko ugrozi na bilo koji način, bilo koji segment našeg postupanja, dakle, rekla je šefica policije Pjanović Otović i navodno je Dankino tijelo, to su izjavili sa deponije, znači premješteno 28. marta. Samo 2 dana prije nego što su osumnjičeni dovedeni u službene prostorije MUP-a, dakle, Dejan Dragijević je s pomoć brata i oca navodno tijelo premjestio na tu drugu lokaciju. I sad sam još našao kao zašto osumnjičeni ne žele reći, dakle, ne žele da kažu gdje je tijelo male Danke. Taj jedan stručnjak, dakle, za sigurnost, taj Ratomir Antonović je rekao da je zapravo najvratnije da im je u glavi bilo, kao u slučaju da se to sve desilo, da se što prije riješe tijela davanjem novih i lažnih lokacija gdje su stavili tijelo, dovodi do toga da se istraga, da se istraga odugovlači, a vrijeme koje prolazi znatno utječe na to u kakvom stanju će biti pronađeno tijelo djevojčice, tijelo, dakle, vremenom propada, a ukoliko uključimo u to i, dakle, mjesto na kojem se nalazi, može, dakle, to sve može otežati taj proces i samu procjenu kako je nastupila smrt. I onda se to oni, dakle, nadaju da, u principu, čim se na temelju toga, dakle, nekakve možda dokaze maknuti, da će im se ublažiti ta kazna, a ako kažem, malo je vjerojatno dohapšeni, neće reći gdje je tijelo, jer se vode tezom nema tijela, nema dijela. Kako je dodaje, tom tezom se najčešće služe kriminalci, ali nije za očekivati da se njome služi i radnici Bojovskog vodovoda. To su kao te neke dvije teorije kao zašto ne žele odati gdje je tijelo. Dakle, u slučaju da se nađe to tijelo, onda bi im se kao povećala kazna. Međutim, sad učitam da kao policija izjavljuje da se već, kažem, previše čudnih stvari jednostavno. Policija izjavljuje da se i na temelju svih ovih za sad iskaza može ovim ljudima dati doživotna kazna. A kažem, onaj gori još razlog je u slučaju da su unakazili tijelo. Onda oni ne žele da se to nađe jer bi to bilo katastrofa za njih. Neke najnovije vijesti koje su sad došle upravo je to da je policija, dakle, majku Dejana Dragijevića dovela na groblje u Zlotu i da su svi prilazi, dakle, to mjesto blokirani. Dakle, pretražuje se i groblje kao jedna od mogućih tih lokacija gdje su navodno ubojice sakrili malu Danku. A kažem, sve te priče će pasti u vodu, sve te priče neće držati priču dok se ne nađe tijelo male Danke i, kažem, toliko je čudnih okolnosti, toliko je kompliciran taj splet svih tih priča i okolnosti da je već vjerojatno svima i dosta i da je ta zapravo misterija gdje je mala Danka još uvijek neotkrivena i, kažem, previše jednostavno je stvari bilo koje se nisu podudarile od početka, a mi se možemo samo nadati da će se ova priča privesti kraju. Eto, lijep pozdrav i svako dobro.